A Sisak će uskoro biti spojen sa Zagrebom. Traju radovi na posljednjoj dionici autoceste A11, koju tamošnji stanovnici već dugo čekaju. Sišćanima će tako trebati samo oko pola sata vožnje do Zagreba, a nakon završetka autoceste nadaju se i gospodarskoj revitalizaciji. Izgradnja autoceste od Zagreba do Siska započela je još 2006. godine. Gotovo dva desetljeća poslije dovršava se posljednjih 11 km od Lekenika do Siska. Očekuje se dovršetak otprilike u proljeće ili kasno proljeće iduće godine, pri čemu su do sada napravljeni svi objekti na trasi i kompletan donji ustroj. Vrijednost projekta procijenjena je na gotovo 44 milijuna eura. Međutim, zbog poskupljenja građevinskog materijala, pitanje je kolika će ona na kraju biti. Radovi teku prema planu, ali sve uvelike ovisi i o vremenskim uvjetima. Što je stvaralo problem u samoj realizaciji, s druge strane znate i sami da je cijelo sisačko područje ogromno gradilište, prema tome i dobava materijala, osiguranje sa jedne strane kamena, s druge betona je nešto što se trebalo prevladavati za vrijeme cijele te velike gradnje. Nakon dovršetka autoceste, Sisak će od Zagreba dijeliti otprilike pola sata vožnje. Evo imam sina i snahu u Zagrebu, i ovu malu djevojčicu koju sad čuvamo, malo unučicu, i puno nam znači, da, i njima zbog te brzine dolaska u Sisak i u povratu. Ljudima koji rade u Zagrebu znači će puno, prije će doći na posao, prije će doći kući, nama koji povremeno idemo isto tako. Očekivanja za razvitak ovog područja velika su. Autocesta će, kažu, dati gospodarski impuls županiji i privući nove investitore, ali ne samo njih. Smatramo da će i dovršetak autoceste doprinijeti i kvalitetnim obiteljskom životu u Sisku i da će obitelji koji trenutno žive u Zagrebu razmatrati i mogućnost života u Sisku i Petrinji. Pogotovo zato što su i cijena kvadrata stana i cijena izgradnje kuće puno jeftinije na našem području nego u Zagrebu. Spojna cesta do Siska uključuje novi most preko Odre i kružni tok s prilaznim cestama. Na trasi autoceste bit će izgrađeno 6 putnih prijelaza s nadvožnjacima. Gradi se i čvor Žažina. Taj čvor će približiti Petrinju i Glinu autocesti. Prema tome cijelo to područje Banovine će biti u krugu od sat vremena vožnje do Zagreba. Autocesta je samo dio projekta povezivanja Siska i Zagreba. Ideja je izravno povezati središte jednog grada sa središtem drugog. Pa je tako u planu i novi južni ulaz u Zagreb preko čvora Jakuševec. U Gospiću je obilje...